Na 41. obljetnicu Gospinih ukazanja u Međugorju, u Međugorju smo susreli i članove zajednice Omnia Deo. Neke od njih ćemo čuti u našoj emisiji obiteljskih tema Oaza života, a neki su već s nama u studiju. Prije svega tri redovnice. Sestra Skolastika Kolega, sestra Jelena Aužina i sestra Gabriela Dodić. Te dva mladića, članovi zajednice Omnia Deo, Ivan Kurevija i Matija Novak. Hvala Isusi Marija, dobrodošli. Uvijek je. Odakle ste stigli u Međugorje? Pa stigli smo iz riječkog područja. Gdje djelujete? Pa uglavnom zajednica djeluje na riječkom području i pored Škopulskom. Tamo su sestre u nadbiskupiji i imamo samostane u biti i u Krčkom, klauzurni samostan u Nerezinama. I na riječkom imamo u Dramlju, Novi Vinodolski, na Trsatu, Križišće. Ovu školsku godinu smo bili u Travniku. Dogovor je bio da budemo na godinu dana, pa da će se za kasnije vidjeti, ali trenutno zajednica nije u mogućnosti da ostanemo dalje, tako da smo se morali vratiti u... Budući da je vaša zajednica Omnia Deo mlada, hoće li je netko predstaviti prije nego pređemo na međugorske teme? Sestra Gabriela. Zajednica je krenula 1998. godine, kada su naši utemeljitelji Don Josip Radić i gospođa Jozefina Glasnović, oni su se okupili kao jedna mala molitvena zajednica, njih je bilo 13 osoba. I 2002. godine su iz te male molitvene zajednice 4 djevojke su izrazile želju da žive Bogu posvećenim načinom života, a 2005. godine je započela zajednica svećenika. 2018. godine je bilo kanonsko priznanje zajednice kao javnog vjerničkog društva u Riječkoj nadbiskupiji i od tada do sada ima nas sve skupa Bogu posvećenih preko 80 braća i sestara i jako puno laika koji su uključeni u našu duhovnu obitelj Omnia Deo, jer zajednica ima tri grane. Jedna grana je braća Omnia Deo, a druga grana je sestre Omnia Deo. Mi sestre smo podijeljene također u dva ogranka. Imamo klauzurne sestre, klanjateljice Omnia Deo, koje imaju vječno klanjanje. To je jedan veliki blagoslov za nas koji smo i aktivni članovi u zajednici, ali i za cijelu crkvu, jer sestre se cijeli dan izmjenjuju. Svaki sat je jedna sestra pred presvetim, a onda jedna sestra dijeli jednu noć do 6 ujutru je na klanjanju, tako da zapravo cijeli dan i cijelu noć one su pred presvetim i mole za nas koji smo aktivni članovi zajednice, ali i stvarno za cijelu crkvu, posebno za papu, za biskupe, za svećenike. I imamo ogranak sestara aktivno-kontemplativnih, službenice Omnia Deo. Mi koji smo u tom ogranku aktivno-kontemplativnih sestara, prvenstveno naša karizma, rad sa djecom, sa mladima i sudjelujemo u župnom pastoralu i u katehizaciji i evangelizaciji. I imamo, znači, treća grana u zajednici, zovu se apostoli Omnia Deo. U tu granu su uključeni ljudi koji žive u svijetu, obitelji, djeca, samci, tako da ono zastupljeni smo svi staleži. Sestra Jelena će nam reći koju rečenicu o vašoj utemeljiteljici, budući da je to žena iz društva, iz civilstva, majka Jozefina Glasnović, ona je obiteljska žena, i utemeljitelj Don Josip Radić, kojega smo znali vidjeti i znademo ga vidjeti u Međugorju, ali je samo zatajan, nije bio, koliko znam, još u našem studiju, premda je tu i tamo prenešeno nešto iz njegovih govora s YouTube-a. No, sestro Jelena, evo nekoliko rečenica. Pa evo, stvarno je teško opisati to dvoje predivnih osoba u nekoliko rečenica, jer to su ljudi preko kojih ja osobno, a i svaki brat i svaka sestra i mnogi ljudi koji su otvoreni prema njima primaju jako puno. Jer to su dvije izabrane posude preko kojih možete dobiti samo dobro, jer kad je neko u tolikoj mjeri kao oni otvoren djelovanju Duha Svetoga i nesebično radi za dobro duša, to se neminovno osjeti na plodu vlastitog života, kao što sam ja osobno osjetila, ali sigurno mnogi koji bi to mogli posvjedočiti. Naša majka Jozefina, to je jedna skrovita, samozatajna žena koja je Bog povjerio veliku ulogu da privodi mnoge duše Bogu. Ona je, znači, majka šestero djece i preko 20 unučadi. Dolazi iz jedne velike tradicionalne janjevačke obitelji. Primila je vjeru još od malena, tako da ono po čemu sam ja osobno nju prvenstveno zamijetila i što se posebno utislo u moje srce o njoj, to je njezina velika i žarka vjera.
i ljubav prema Bogu koju ona prenosi na druge. Ona je znači bila ta preko koje je Bog pokrenuo mnogo toga u našoj zajednici i pokreće. To su mnogobrojna hodočašća koja su počela još prije 20 i nešto godina, koja traju dan danas, koja su nas preko njezinog srca doveli danas u Međugorje. Također, ona je osoba koja svojom molitvom i žrtvom mnogo radi za polje duša u našoj Svetoj katoličkoj crkvi, prvenstveno kroz molitvu i žrtvu i duhovne razgovore. Pomaže svima onima koji traže pomoć i koji su otvoreni za djelovanje Duha Svetoga po njezinom srcu. Znači, ona je jedna jedinstvena osoba koju je teško objasniti, jer mnogima je možda nejasno to kako sad jedna majka, žena, laikinja, koja je iz jednog potpuno skrojitog života došla u tako jedan eksponirani svijet koji je sad jedno veliko polje rada. Jel? A i neobično je i to da je zajednica već toliko brojčano narasla, da ima 4 grane i tako dalje, a majka Jozefina, vrijedi istaknuti, ima tek 61 godinu. Za 6 djece, toliko unučadi i utemeljenje zajednice, ipak premalo godina. No, predstavit ćemo i mladiće, što to znači biti laik zajednice Omnia Deo, i evo, kažete nam nešto više o sebi. Najprije Ivan Kurevija. Kandidati smo mi, jel', za bogosloviju. Znači, mi smo kao jednoj vrsti novincijata, mogu reći tako, jedna priprava prije bogoslovije. Kakva je vaša veza sa zajednicom Omnia Deo? Pa evo, ako mi dopustite kratko malo jedno svjedočanstvo napraviti o svom osobnom životu. Ja sam znači rodom iz Novog Travnika i kao dijete sa sela bio sam jako razigran, jako vesel, hiperaktivan. I došavši u srednju školu, taj zanos, taj polet dječji u srcu me odveo u to da završim jednom društvu koje je išlo u smjeru prema dokazivanja, iskazivanja sebe samoga. I tako da sam upao jedan krug već sa 15 godina gdje je bila prisutna, mogu reći, droga. I sve do jednog momenta gdje u roku od tih prvih godinu dana srednje škole jedan prijatelj izvršio samo suicid. Jel? To je bio jedan okret u smislu u mom životu da se jako zatvorim u sebe, da budem jedna osoba koja nikako ne razgovara, ne dijeli svoje probleme, ne iznosi svoje probleme. Paralelno s tim sam se bavio profesionalno, sam trenao judo, nakon toga i kickboks, tako da je jednu ruku izgledalo da moj život ide u jednom smjeru savršenom, a unutar mene se sve rušilo. Jel? Završetom školi desila se jedna profesionalna ozljeda koja je djelovala da tu ja više ne mogu nastaviti se baviti sportom, što je dodatno utjecalo na mene. I ja sam, mogu reći, živio jedan period depresije. I nekako sam našao, mogu reći, izlaz u izlazcima u grad sa ekipom, kako se kaže, i doticaju sa, u mom slučaju, kokainom, jel? Što je izazvalo iz jedne zatvorenosti jednu preveliku slobodu, otvorenost, bar u takvim momentima što sam ja osjećao. No, to je bila jedna velika laž. I srećom su roditelji primijetili, na kraju su inzistirali da odim u zajednicu Čenakolo na iskustvo, gdje sam bio nepuna 3 mjeseca, koja su promijenila moj život za 180 stupnjeva. I to sam ponio vanka i živio sam godinu dana stvarno. I mogu reći čistoću nakane jednu, i u odnosima sam poštivao sviju svoje roditelje između svega. Bio zahvalan Bogu što mi je pružio tu priliku, no pod pritiskom društva i te okoline ja sam opet potpao pod taj neki utjecaj i tih prijatelja i tog obzira, ugled u društvu, tamo vamo, tako da sam se vratio opet jednom periodu neurednog života koji me doveo opet u doticaj sa drogom. I nekako htjedeći izaći iz tog svega, nalazim se u jednoj situaciji gdje dobivam priliku za posao, odnosno ići raditi kao terenski radnik u Austriju, odnosno u Beč. I mislio sam, evo, to je prilika za moj život da se dokažem i svojim roditeljima i svima, evo, da ja napokon mogu stati na noge, živjeti ni normalnim životom, no nalazim na jednu realnost koja meni nije bila tad shvatljiva. Upoznajem ljude koji su dosta stariji od mene, tako da odlazim u neki krug. Ljudi koji su imućni, rađa mi se želja da ja budem poput njih, da se dokažem svima, da zaradim neke ogromne novce. I nakon nekih nepune 2 godine što sam išao gore raditi i povratkom kući, jednostavno sam se očio tako ispijen da mi je prolazilo stvarno kroz glavu jedan veliki besmisao, ujedno razmišljao sam da li da se oduzmem život, da li da ne, da li da ovo, da ono, koji je moj izlaz. Kući sam možda očekivao jedno razumijevanje da ću naići na njega, no
desilo se to da su roditelji imali stav, ono, riječ ćeš svoj život ili ono, idi van kuće. Tako da sam bio istjeran van kuće, no nije dugo potrajalo, Bogu hvala. Našao sam svugdje zatvorena vrata i kod osoba koje sam mislio da su prijatelji u mom životu, vidio sam da je to sve bilo tek tako površno, jedno poznanstvo, utemeljeno na nekim izvanjskim osjećajima, izgled okrenutosti prema sebi, prema evo, stvarima koje danas svijet nudi mladima. I gdje je bio izlaz? Izlaz je bio opet, moram ponoviti, evo, Bogu hvala što je stavio zajednicu Čenakolo na moj put. Evo, taj udarac glavom u zid, tako rečeno, ali, je doveo da ja se susretnem sa zajednicom Čenakolo u Salucu, gdje su oni imali feštu života i ovim putem sigurno pozdravljam i Don Ivana Filipovića, ali, s kojim sam razgovarao, znači sam poticaj došao. Nekako je on to kao meni preporučio jedno blago iskustvo na 2-3 mjeseca pa da vidim da razmislim, malo da se razbistrim. No došavši u Čenakolo 2018. Jeli, pod navodnim znacima na iskustvo, ja sam već tu osjetio nakon mjesec dana kada se moja savjest probudila da sam ja potrebit zajedništva, da sam potrebit da promislim o svom životu i dolazim u biti, to je jedan bitni moment. Vraćam se sjećanje iz 2015. godine kad sam bio na Podbrdu ovdje u Međugorju. Ja sam stvarno osjetio u srcu da me Gospa poziva na to da budem njen sin, da budem svećenik, jel, da služim drugima. I ja sam tu rekao Don Ivano, evo, nakon 3 mjeseca samo, ja želim ovdje ostati, raščistiti sa sobom neke stvari, želim odgovoriti na poziv Gospodina na koji me poziva. Tako da sam nakon 3 godine, evo Bogu hvala, otvorio mi se taj put. Ovim putem se sigurno zahvaljujem, evo, Don Ivano Filipović i zajedno. Ali znači, vi ste međugorsko zvanje, ali na pragu. Tako je. I kako ste došli u zajednicu ovu u kojoj se sada? I kao što rekoh, nakon 3 godine zajednice Čenakolo, došao sam kući, poslala sam bio na odluku, jel? Poslala me zajednica na odluku, no htjedeći vidjeti što da napravim, koji idući korak za moj život. Moj otac mi je preporučio onako blago, evo, ima Don Josip Radić, njegova zajednica je nekako u procvatu. Zašto se ne bi čuo s njim, ono, jel? Ja sam nekako imao na srcu možda ono, da odim u Zagreb, da provjerim ne znam koju zajednicu, da vidim kako gore funkcioniraju te rodovničke zajednice, da se priključim nekoj, jel? Ali eto, taj jedan poticaj od strane moga oca je ostao, odnosno nije samo ostalo na tom, jel? Ja sam stvarno odgovorio tim da sam se posavjetovao sa svojim duhovnikom tadašnjim, jel? Odnosno Don Ivanom Filipovićem, i on mi je stvarno rekao jedne pozitivne, lijepe stvari o zajednici. Što je bilo na moj iznenađenje, on mi je dao broj od našeg jednog duhovnika, odnosno u zajednici mog duhovnika, trenutnog, Don Vjekoslava Đapića. I on je dogovorio meni razgovor sa Don Josipom. Ja sam otišao na taj razgovor, ono, naračunajući sada će tu nešto biti preveliko ili značajno za moj život. Imao sam svoj plan i htio sam ići svojim smjerom. No Gospodin je tu jednostavno otvorio jedna nova vrata za mene, jel? Don Josip me preporučio da dođe na iskustvo, da malo provjerim, da vidim kako to funkcionira, šta se tamo dešava, na čemu se radi, pa da odlučim sam. I koliko ste dugo sada u zajednici? Došao sam prošle godine u 9. mjesecu, znači nepuna godina dana, par mjeseci mogu reći. A ono što sam doživio ovdje u ovoj zajednici je jedno zajedništvo prije svega i to da me prihvaćaju tako kakav jesam sa svim mojim manama, slabostima. Ne kada će reći početi studij? To prepuštamo Gospodinu ruke, kad bude moment. A stvarno, evo šta sam spoznao u ovo malo vremena, možda što sam tu, moj neko skromno doživljaj zajednici, je stvarno jedna velika ljubav koja se iskazuje meni takvom kakav god jesam. S druge strane je ta mogućnost da čovjek, kakav god da jest, može imati tu nakanu Bogu za ljubav nešto prikazati. Ja to nisam mogao ni sanjati, ono, da će jednog dana nešto moći Bogu za ljubav prikazati. Pa makar to bilo, evo, prihvatiti nekoga, možda iako mi ne odgovara po svojoj naravi, pa prihvatit ću ga, evo Bože, tebi za ljubav, ono. I evo ovih par mjeseci eksperimentirajući te stvari, evo to što me zajednica ona djela, ajmo reći, stavila ispred mene, što vidim na primjeru drugih braća i sestara, meni daje neizmjernu radost, stvarno da ja se upustim u tu pustolovnu, ono, koja je za mene promjena jedna velika sigurna. Da, nadamo se kako ćemo se opet susresti, jer vaša međugorska priča ne može ostati tek dodirnuta jednom rečenicom. No, Matija Novak, vaše iskustvo onako kratko. Otkud u zajednici, kako to ide, koji je vaš položaj u toj zajednici? Evo, ja sam isto kao i brat Ivan. Trenutno se nalazimo na Kukuljanovu
i tamo je formacija za braću su koje dolaze. To je otok u blizini? Nije, to je znači mjesto pored rijeke. Dobro. Kukuljanovo, mjesto Dobro. Pored rijeke. Da. I tamo je trenutna formacija za braću koja se pripremaju za ulazak u bogosloviju, braću koja dolaze isto također na iskustvo, koja se upoznaju sa duhovnošću zajednice. I mi stanujemo sa svećenikom iz naše zajednice koji djeluje tamo na župama. I također imamo jednog brata koji je zadužen za nas, koji nas uči kako u zajednici postupamo, kako bi trebali sve ići, kojim tokom bi trebalo rasti u zajednici. Evo, Ivan ima podršku obitelji, imate li vi podršku obitelji? Naravno, da kako moji kad su vidjeli ovoga duhovnost zajednice Omnia Deo, bili su oduševljeni. Iako je njima bilo prepreka kad sam ja i odlučio uopće ići u poziv. Odakle su vaši korijeni, imate li još braća i sestara? Imam starijeg brata, on je u Zagrebu. Gdje ste živjeli do ulaska? Ja sam inače iz Grubišnog polja, to je jedno mjesto tamo blizu Bjelovara, Daruvar, Virovitica, tako negdje u sredini. Da. Da, Ivane, vaša obitelj, koliko braća i sestara? Imam dvije sestre, jedna starija ima 30 godina, mlađa ima 15. S nama su članovi zajednice Omnia Deo, pripravnici za bogosloviju Ivan Kurevija i Matija Novak, te časne sestre, skolastika kolega Jelena Aužina i Gabriela Dodić. Još ukratko tema Međugorja, evo opet ćemo krenuti od časnih sestara, sestra skolastika. Vaše iskustvo Međugorja. Ja mogu reći od malena hodočasnim sa obitelji u Međugorje. Odakle, gdje ste rođeni? Iz Zadra, obito otok Ugljana, mjesto Kali. I struka? Pedagoški fakultet, biti odgojitelj sam predškolske djece. Da, to je bilo prije ulaska u zajednicu i prije nego ste... Da, jer radila sam kao laika, ali kad sam doživjela poziv, onda sam prestala raditi, dala sam otkaz i ušla sam u samostan. I to Međugorje, dakle? Pa Međugorje, znači od malena sam dolazila s obitelji, tako da mi je ono nekako od malena usađena ta ljubav prema Gospi, i posebno svetištu Međugorje, ono išla sam i u druga svetišta, ali nekako Međugorje uvijek bilo ono posebno, ono, iznad svih. I kad sam ušla u zajednicu, u biti kao laik sam hodočasila sa zajednicom u Međugorje, a kasnije u biti kad sam ušla u samostan, nekako su ta hodočašća bila češća i ne znam, ja mogu reći da je meni svaki put ono posebno iskustvo, nikad meni je ono isto ili ono zašto opet ide na isto mjesto ili nešto, svaki dolazak je ono za sebe poseban i pogotovo u biti kad se dolazi u zajedništvu i u biti kad dolazimo s majkom Jozefinom, meni osobno u srcu jednostavno imam osjećaj da ta ljubav se više ono preko njenog srca raste prema Gospi, jer baš sam razmišljala jučer kad smo razgovarali, jer majka je organizirala ovo hodočašće i ona je bila s nama. Koliko vas je došlo? 2 busa, oko 110 hodočasnika. Sestro Jelena? Meni je samo to jučer prošlo to kroz glavu kad smo razgovarali, ono, došla sam s majkom majici. I to mi je nekako baš ono velika radost bila u srcu, ono, i Bogu sam zahvalna što sam tu na današnji dan. Ivan, jedna zaključna rečenica o Međugorju, još, evo, ako imate nešto, neku poruku zašto ste došli i što vam Međugorje znači, osim onog što ste tu osjetili poziv, rečenicu dvije samo. Pa Međugorje za mene znači sigurno, evo, baš kao što sam jučer čuo na propovjedi fra Ljubo, što je rekao da zašto se Gospa ukazala na brdo. Znači da bi se izdigli iz te svakodnevnice, da bi se izdigli na brdo i da bi bolje vidjeli. To bi mogao reći da sigurno u Međugorju bolje vidim svoj život, bolje mogu sagledati sebe, bolje mogu nekako i prepustiti se ovom Božjem djelu i povjerovati stvarno ono svemu onome što Gospa nam je i rekla u Međugorju tu, te tih 5 kamenja, jel, protiv naših Golijata. I stavljajući to u praksu, meni sigurno da se jade na velika radost, a posebno kad dođemo, jel, kad dođem na podbrdo, kad se uzdignemo, jel. Možemo spomenuti tih 5 kamenčića. Znači, Sveta Euharistija, Sveta Ispovjed, Sveta Krunica, jel, i čitanje Svetog Pisma i post. Sestra Jelena, vaše iskustvo Međugorja? Pa ja sam počela hodočastiti u Međugorje kad sam bila možda 8. razred osnovne škole. A gdje ste rođeni? Iz Dalmacije, u Šibeniku sam rođena. Braća, sestara, koliko? Imam jednu sestru. I što ste vi bili prije nego ste ušli u zajednicu? Ja sam diplomirala talijanski jezik i književnost i njemački jezik i književnost. Pa evo, znači moje iskustvo Međugorja, kad sam prvi put došla, to je za mene bilo
jedno posebno iskustvo gdje sam baš osjetila Gospu jako izbliza. I svaki put iznova kad dolazim u Međugorje, znam da me ponovo Gospa poziva jer mi je baš dođe uvijek kad mi je najpotrebnije. Tako i sad, kako je rekao brat Ivan, pomogne mi da se stavim više u Božju prisutnost, da se približim Mariji, da sagledam sebe, kako živim u odnosu prema Bogu, prema bližnjima, prema samoj sebi, koliko sam u istini, koliko tražim istinu. I svaki put mi nanovo Gospa obnovi taj mir i žar, ljubav prema njezinom sinu, ljubav prema bližnjima, ljubav prema poslanju, tako da uvijek kad iznova dođem u Međugorje, to je uvijek iznova jedno novo iskustvo koje samo me još više priveže uz Mariju i uvijek sam Bogu neizmjerno zahvalna što me pozvao i što me stavlja u njezino majčinsko srce. Matija, iskustvo Međugorje. Ja sam po prvi put bio u Međugorju 2009. Ono što je moje sjećanje od tada iz Međugorja bilo da sam bio tada pod jednim velikim nemirom, baš u sebi, unutrini. Moja duša bila pod takvim nemirom i rastrganosti i samim dolaskom u Međugorje, ja to nikada u životu nisam osjetio, da samo mjesto može biti povezano sa takvim mirom. Kada se dođe samo u jedno mjesto, da se u duši ispuni mir. I tada sam po prvi put upoznao, ako to smijem tako reći, Gospu, ali preko Gospe tada Isusa. Jer ja sam bio, išao u crkvu uvijek i ministrant sam bio, ali nikad nisam imao odnos sa Isusom, sa Marijom. Tako da sam došao preko Gospe k Isusu. U vašem životu je dakle već na dijelu po Mariji k Isusu. Nadam se, treba samo ustrajati. Naravno, mi vam to želimo i preporučujemo se u molitve i ta trajna adoracija, evo mi se preporučujemo. No, sestra Gabriela, kažete nam odakle vi dolazite i znadem da ste igrali košarku prije u civilnom životu. Što ste vi zapravo radili prije, odakle dolazite, kolika je obitelj? Ja sam najstarija u svojoj obitelji. Nas je 4 sestre i jedan brat. Moji su rodom iz Janjeva, tako da sam rođena sam u Zagrebu i živjela sam do svoje 24. godine u Zagrebu, prije nego sam otišla u samostan. A evo, od kako smo krenuli na hodočašće i dan prije sam se sjetila svog prvog hodočašća u Međugorje. Imala sam 17 godina, znači to je sad bilo prije 20. godina. Tada sam još trenirala košarku od petog razreda do fakulteta, 10 godina sam se baš profesionalno bavila košarkom, ali sjećam se tada da bila sam, ja mislim, treći razred gimnazije i mogu reći da mi ono ljudskim očima išlo mi je jako dobro, bila sam jedan od najboljih igrača u ekipi, ali ja se sjećam sad tog razdoblja s obzirom da sad mogu puno više svoj život gledati u jednoj istini pred Bogom, da moj život bio jako isprazan i da sam ja sam unutar sebe bila jako, jako nesretna, ali sam to puno puta prikrivala ono sa osmijehom, ovako sam možda i po naravi vedrija, pa nekako to možda ni sama sebi nisam to nikad htjela priznat da moj život je upućen u jedan besmisao. Ali onda se dogodila jedna ozljeda jer na treningu mi je suigračica slomila nos. I to je meni bio smak svijeta tad, ja se sjećam, meni je to bilo jako teško za prihvatiti, ali sad kad gledam, ja sam Bogu zahvalna na tom trenutku, jer bila sam toliko tvrda i toliko, tako živjela u svom svijetu, ono mladenački, da je trebao puknuti taj nos da se ja vratim Bogu na pravi način. Ja sam iz tradicionalne katoličke obitelji, ali moj odnos s Bogom bio jako površan i ne znam uopće da li postoje taj neki moj osoban odnos s Bogom. I tada je bio prvi put da sam imala slobodan vikend u svom životu, jer moji su sve subote i nedjelje uvijek bile po dvoranama. Tada je mene moja teta pozvala na hodočašće i ja sam ono automatski rekla kao šta ću ja u Međugorje, ne bi, ono neću ići u Međugorje. Ali sjećam se, petak je bio i zajednica, majka Josefina je vodila zajednicu, petak navečer se kretalo, ja tad majku nisam poznavala. Ali došla sam u školu i rekla sam prijateljici, joj teta me zove u Međugorje, ne znam šta da radim, kaže ona meni, pa ono, po šta te briga, ono, idi. I ja sam rekao, ajde, ono, ići ću, ali bez, uopće nisam imala predodžbu ničega. I otišla sam na to hodočašće i ja mogu reći, stvarno, iako jesam iz tradicionalne katoličke obitelji, ali ja mogu reći da to je jedan trenutak mog ponovnog vraćanja Bogu, jer ta 3 dana sam stvarno otplakala u Međugorju i sjećam se svaki govor što bi majka Josefina govorila ili bilo šta što bi nam uputila, meni su same suze išle. I jednostavno ja vidim da je to bio stvarno jedan, mogu reći, ključan trenutak u mom životu kada me Bog povezao sa njom i to neću nikad Bogu, uvijek kažem, neću Bogu nikad dovoljno zahvaliti,
jer ona je živjela blizu mene i moja mama je bila tada u našoj laičkoj zajednici i u to doba i mladenaštva i svih mojih nekih, ne znam, nedoumica, ja sam uvijek išla kod nje i po savjet i po molitvu i meni je ta njena ljubav i dan danas mi je ta strpljivost, to prihvaćanje mene takvo kakva jesam, mene je to uvijek privlačilo. Bogu sam zahvalna na tome i što nakon, to sam trenirala sam košarku do 2006. godine i tada sam prestala, a 2009. godine sam ušla u samostan. Ali upravo ova hodočašća sa majkom Jozefinom, ona bi vodila tako jako često sa zajednicom, bi dolazila u Međugorje. Ja bi uvijek onako, nažalost, sjedila sam ih na dvije stolice, malo svijet, malo Bog. Ali ja vidim da sad kad ovako gledam, vidim da je stvarno, iako nisam imala taj osoban odnos sa Gospom, mene stvarno Marija preko nje odgajala i dan danas kao i sve nas. Ali ono, vidim koliko je stvarno Gospa bdjela nada mnom i koliko mi ona uvijek slala nju u bilo kojim mojim nekim problemima. Tako da su, ja vjerujem da su sva ta hodočašća s njom bila jedna stvarno priprema da bi se mogla i odazvat na poziv. U 11. mjesecu su 14. godina kako sam u samostanu. Ja kažem, moja radost svaki danom je sve veća da je, i zahvalna sam Bogu da me uključio u ovo novo Božje djelo u crkvi Omnia Deo. Nekad kad, ne znam, te riječi su mi bljede kad kažem da sam sretna, jer stvarno moje srce u dubini je, nikad nisam bila ovoliko sretna kao sada. I da imam njih za duhovne roditelje gdje gledam stvarno na ono uživo evanđelje. To mi je stvarno primjer što je sestra Jelena ono, rekla za majku, stvarno je ono, ona je biti svima sve i to je ono što ona nama preljeva, da tako i mi, da se mi tako damo za crkvu. Jer tu ljubav prema crkvi, prema Bogu posvećenima, prema svim dušama, ja sam stvarno to primila preko njenog srca. I to me samo ono što više potiče da, evo, da se stvarno dam u ovo Božje djelo gdje nas je Bog uključio i sretan sam što nas je Bog tako s različitih strana, braću i sestra, nas sve povezao, da budemo dio jedne duhovne obitelji, da stvarno se molimo za sve ono što Bog traži od nas u zajednici. Hvala Bogu da to primjećujete i da želite rasti u tomu, jer kada sam spominjala mladih 60-61 godinu majke Jozefine, budući da je utemeljila jednu redovničku i laičku zajednicu, ovdje mogu već govoriti i o njezinim zrelim i ozbiljnim godinama, ona će trebati nasljednice, zato sam evo sretna što ima takve redovnice, što ste u njezinom javnom vjerničkom društvu, kako se to sada službeno zove, ali evo rekla bih u njezinoj družbi, u njezinoj zajednici. Gdje ste čuli onaj poziv? Poziv sam, da onako baš čula, je u Lurdu i Fatimi, kada sam bila sa majka Jozefina je vodila hodočašće i sjećam se, to je bila jedan presudan trenutak u mom životu. To je bilo 2009. godine. Krenuli smo na to hodočašće. Ja sam stvarno unutar sebe bila u jednom, ja mogu stvarno reći, rascijepu. Tako da meni stvarno danas ja mogu razumjeti kada neko osjeti da ga Bog zove, pa je ono rascijep jednostavno u njemu. Krenuli smo na to hodočašće i stigli smo u Nevers, tamo gdje je neraspadnuto tijelo Svete Bernardice. Međutim, ja sam bila, fascinirana sam bila kako je ona stvarno neraspadnuta, ali s obzirom na moje unutarnje stanje, meni je bilo, ja ne znam da li ja trebam ići putem braka ili me Bog poziva u Bogu posvećeni život. Uvijek ono misliš uvijek da želila sam uvijek biti majka, imati puno djece. Ali ono, vidim da me i ovo ono vuklo, ali ono, nisam si mogla to ni sama pred sobom niti priznat kako bi ja mogla biti sad jedna redovnica. Jer sam imala iskreno jednu, ja mislim, krivu sliku o tome što znači biti časna sestra. Ja sam mislila da moraš od malena biti pobožan, miran, tih i onako neke, što je stvarno ono krivo, ono, Bog poziva, to je tajna Božjeg odabira koga on bira. I kad smo krenuli na to hodočašće, nakon toga iz Neversa smo krenuli prema Lurdu i ja to neću nikad zaboraviti, majka Jozefina sjedila u busu sa lijeve strane na prvim sjedalima, a ja sam s desne strane na drugom sjedalu sjedila. Niti sam ja njoj ništa govorila, niti sam ikome to govorila što ja unutar sebe prolazim, ali u jednom trenutku ona je zapjevala Prečisto srce Marino pjesmu i ja sam se tad bila rasplakala, nisam ni sama znala zašto. Ona je samo se okrenula i pogledala me. Ja sam stvarno vidjela, neću nikad zabraviti taj njen pogled, jer ja sam u njenim očima vidjela da je mene doslovno Isus pogledao i samo je došla do mene i zagrlila me i rekla mi je samo dvije rečenice kojih se sjećam. Rekla je, dopusti da te Krist obuče
i rekla je, prije si osvajala medalje u košarci, a sad ćeš osvajati medalje za Krista. I ja sam tad na to počela stvarno plakati, jer ja sam vidjela da je to ono što sam ja duboko u sebi zakopala sa različitim nekim argumentima, pa ja ne mogu biti redovnica, pa ja ne mogu bez ovoga, ja ne mogu bez onoga, što je bilo jako sebično s moje strane, jer Isus me poziva. I meni je to ono, sam Bog te poziva, ja nalazim neke banalne razloge. I onda sjećam se šta je bilo možda presudno u cijelom tom hodočašću. Meni je svaki njen nagovor i molitva puno značilo. I ja vidim da tad meni je to hodočašće, da nije bilo to hodočašće, ja se ne bi nikad odazvala. A zapravo ste vi osoba koja povezuje svojom životnom pričom Lourdes, Fatimu i Međugorje. Predivno. Neki su dobili više vremena, neki su dobili manje vremena za razgovor. Želite li još nešto dodati da zaključite? Samo sam to htjela reći za kraj. I onda smo bili, sjećam se, u Fatimi na doručku. I sad sam ja unutar sebe, ono, da tako kažem, ono, ne znam kako ću ja biti časna, ono, 1000 pitanja i svega. Ali onda je majka Jozefina sjela s nama na kraju doručka i onako bili su otpadci od doručka na stolu. I ona je samo rekla ovo što je meni se jako urezalo, kaže, Bog nije socijalni slučaj da mi nešto Bogu, ono što moramo ili da odgovaramo ili dajemo, rekla je, Bogu se odgovara iz ljubavi ili mu se ne odgovara. I onda meni to bilo stvarno, da sam u sebi prepoznala, ako ću ja odgovoriti na svoj poziv, to treba biti skroz iz ljubavi prema Bogu. I išli smo onda kasnije na klanjanje. Nakon tog klanjanja stvarno mi je Bog dao ono u srcu da trebam krenuti ovim putem i tada sam donijela odluku. Radila sam tada u školi kao vjeroučiteljica, završila sam s tim poslom i nakon 3 mjeseca sam ušla u samostan i Bogu sam zahvalna na tome i uvijek mi je na srcu da stvarno molim za mnoge mlade koji osjećaju poziv, jer evo ja sam imala nju da stvarno mi pomogne u svemu tome, jer da nije bilo toga ja ne bi nikada visjela sad pred vama kao redovnica, ali sam svaki dan sve sretnija i sretnija i Bogu zahvalna što me doslovno iščupao iz svijeta i stavio u jednu, ja mogu reći, samo oazu u zajednicu Omnia Deo. Sve tri naše sugovornice, časne sestre, su završile visoke škole, radile su u struci, u zvanju i onda su ušle u ovu zajednicu Omnia Deo. Hvala Bogu da razumijete i život mladih i da ćete moliti za našu mladež, jer to je posebno potrebno, ne samo za našu mladež, nego za svu mladež svijeta, da ide pravim putom. Hvala vam za razgovor i želimo vam obilje Božjega blagoslova, Božju blizinu u vašim životima. Hvala vam. Hvala svaki Božji blagoslov. S nama su bili članovi zajednice Omnia Deo, pripravnici za bogosloviju Ivan Kurevija i Matija Novak, te časne sestre zajednice Omnia Deo, sestra Skolastika Kolega, sestra Jelena Aužina i sestra Gabriela Dodić. Hvala.